Pozdrav ekipa, ja sam Tomislav i dobrodošli u moj podcast Priče iz Hrvatske. Državni blagdani i praznici često nas čine sretnima, dopuštaju nam da se odmorimo od posla, škole ili nekih drugih radnih aktivnosti i obaveza. Pružaju nam mogućnost da kvalitetnije provedemo vrijeme sa onima koje volimo ili sa nama samima. Prvo, da objasnim razliku između riječi blagdan i riječi praznik. Blagdan, ako je tako propisano zakonom, je neradni dan. Priroda blagdana dolazi nam iz vjerskog ili religijskog aspekta. Pravi primjeri zato su blagdan Božića ili blagdan Uskrsa. Praznik je neradni dan ako je tako propisano zakonom, a njegova priroda nam dolazi od nekog događaja koji se zbio u povijesti, a vezan je za državu, zajednicu ili nekakav međunarodni događaj. U Republici Hrvatskoj imamo 14 neradnih blagdana i praznika. Želim reći ponešto o svakom od njih jer zaslužuju da ih predstavim. Pa krenimo redom. 1. siječanj, Nova godina. Kao i mnoge zemlje na svijetu, Hrvati staru godinu ili Silvestrovo ispraćaju 31.12. To je radni dan, ali mnoga poduzeća i trgovine rade skraćeno, kako bi se ljudi mogli pripremiti za najluđu noć u godini. Silvestarska noć proslavlja se diljem zemlje vatrometima, koncertima na otvorenom te mnogim kućnim zabavama. Prilika je to za zaboraviti sve probleme i čvrsto zaželjeti sebi i svima oko sebe još bolju i sretniju godinu pred nama. 1. siječanj je praznik i neradni dan, na koji se ljudi obično trijezne od prethodne noći, pokušavajući shvatiti što se dogodilo. 6. siječanj, Sveta tri kralja, bogojavljanje. Neradni je dan i blagdan vezan uz katoličku i vjersku tradiciju hrvatskog naroda. Prisjećamo se tada 3 mudraca ili 3 kralja koji su sa istoka prevalili dalek put, slijedivši betlehemsku zvijezdu, kako bi se poklonili i vidjeli novorođenog Isusa, kralja svih kraljeva. Uskrs, to jest uskrsnuće iz mrtvih Isusa Krista, je dakako jedan od najvažnijih kršćanskih blagdana te temelj vjere. Hrvati su većinom katolici, te svoje vjerske datume slave po gregorijanskom kalendaru. Tijekom Uskrsa u Hrvatskoj obitelji obično zajedno slave ručak. Daruju se obojena i ukrašena uskršnja jaja koje nazivamo pisanice. Organiziraju se različite manifestacije i događanja. Crkve diljem zemlje održavaju uskršnje mise i obrede. Radostan je to dan, prepun duhovnog bogatstva i druženja. Važno je napomenuti da je Uskrs uvijek na dan nedjelje, ali svake godine na različit datum. Stoga se preporuča provjeriti aktualni kalendar. Uskrs obično pada između 22. ožujka i 25. travnja. Uskrsni ponedjeljak. Neradni je dan i blagdan. Dobra prilika da se još više vremena provede sa prijateljima, obitelji, te da se sakupi snaga za radni period koji nas čeka. Spomen je to na dan poslije Uskrsa, kada su prema Bibliji dvojica Isusovih učenika prepoznala svog uskrslog učitelja na putu za Emaus, te postali prvi svjedoci pobjede života nad smrti, svjetla nad tamom. 1. svibanj, praznik rada. Neradni je dan i praznik. Ova priča seže u daleku 1886. godinu, te radničke prosvjede u Čikagu, te njihovu borbu za bolja prava. Taj dan diljem svijeta obilježava se kao Međunarodni dan rada. U Hrvatskoj je praznik rada prvi put obilježen davne 1890. godine. U novijoj hrvatskoj povijesti
1996. godine Hrvatski sabor donio je odluku da se 1. svibnja zove blagdan rada. 2001. godine ime je izmijenjeno u praznik rada. Na taj dan ljudi se tradicionalno okupljaju, obitelji odlaze na izlete, a često se organiziraju i sindikalne manifestacije na otvorenom, te se drže govori o radu, a obično ih drže oni koji ništa ne rade. Dakako, mislim na političare i ostale prodavače magle. Ono što je pozitivno na tim okupljanjima je to što se ljudi druže. Narodu se dijeli besplatna hrana, obično grah, a ženama se također poklanjaju i crveni karanfili. Kao što kaže stara pjesma, da nam živi, živi rad. 30. svibanj, Dan državnosti. Dana 30. svibnja 1990. godine utemeljen je prvi demokratski izabrani Hrvatski sabor. Konačno, poslije dugo vremena i raznolikih režima koji su svojom prisilom ili duhovnom obmanom tjerali hrvatski narod na sam rub opstanka, Hrvati su stekli pravo da budu svoji na svome, da djeluju na crti vlastitih interesa, a ne unutar nametnutog zajedništva u socijalističkoj Jugoslaviji. Tako je već sam 30. svibanj 1990. prozvan Danom hrvatske državnosti i svečano proslavljen diljem Hrvatske, a Sabor je taj datum u ožujku 1991. i službeno proglasio državnim praznikom. Tog je dana konstituiranjem novog Sabora na prvim demokratskim i višestranačkim izborima u Hrvatskoj nakon 45 godina prestala komunistička vladavina i uspostavljena demokracija. Time je počeo i proces osamostaljenja Hrvatske i taj datum doživljavao se kao prekretnica novije hrvatske povijesti. Nultom točkom današnje Hrvatske države 30. svibnja smatra se i danas. Tijelovo, ili kako se također naziva, svetkovina tijela i krvi Kristove. Kršćanski je blagdan koji se slavi u četvrtak nakon nedjelje Presvetog Trojstva. Blagdan ima poseban značaj u katoličkoj crkvi, a slavi prisutnost stvarnog tijela i krvi Isusa Krista u Euharistiji, sakramentu pričesti. Na Tijelovo vjernici sudjeluju u posebnim procesijama koje se održavaju izvan crkava. U tim procesijama svećenik nosi posvećenu hostiju u posebnom monstrancu, a vjernici prate molitveno pjevanje. Procesije često prolaze kroz ulice, trgove ili druge javne prostore u zajednici. U većini slučajeva Tijelovo obično pada u svibnju ili lipnju, ali datum može biti različit svake godine. Važno je provjeriti aktualni kalendar ili konkretnu godinu kako biste saznali točan datum Tijelova. 22. lipanj, Dan antifašističke borbe. Vezan je uz događaj iz Drugog svjetskog rata te se obilježava u znak sjećanja na 22. lipanj 1941. godine, kada je u šumi Brezovica pored Siska osnovan prvi sisački partizanski odred. Bila je to prva antifašistička postrojba ne samo u Hrvatskoj, nego i u ovom dijelu Europe. Ovo je pomalo neobičan i simboličan praznik, jer iako je neradni dan, ne osjeća se prazničko raspoloženje. Razlog tome je što veliki dio ljudi smatra da je cijela priča o ustanku na taj dan prenapuhana, kao dio komunističke režimske propagande u tadašnjoj Jugoslaviji, te da nikakvog spektakularnog ustanka nije bilo. Bilo kako bilo, taj dio ćemo ostaviti povjesničarima. Za sada, još jedan neradni dan svakom radniku dobro dođe. 5. kolovoz, Dan pobjede i domovinske zahvalnosti i Dan hrvatskih branitelja.
Nakon 4-godišnje okupacije, gotovo trećine hrvatskog teritorija, života u izbjeglištvu i u strahu od neprijateljskih napada na izložene hrvatske gradove i sela, a nakon brojnih neuspješnih pregovora i mirovnih inicijativa, Republici Hrvatskoj ništa drugo nije preostalo nego vlastitom oružanom silom osloboditi hrvatski teritorij. U svitanje 4. kolovoza 1995. započela je vojna operacija hrvatske vojske nazvana Oluja. Nakon teških borbi na bojišnici dugoj 700 km, hrvatske snage zadale su neprijatelju konačni udarac, oslobodivši hrvatski kraljevski grad Knin, do tada sjedište srpskih okupacijskih snaga. Operacijom Oluja rat je priveden kraju, ne samo u Hrvatskoj, već je stvoren i preduvjet za mir u susjednoj nam državi Bosni i Hercegovini. Od 1996. 5. kolovoza se u Hrvatskoj obilježava svečanošću podizanja zastave na Kninskoj tvrđavi, prisjećajući se istog čina iz kolovoza 1995. te prigodnim programom u Kninu. U mnogim gradovima diljem domovine organiziraju se koncerti, priredbe i vatrometi. Dan je to pun ponosa, sjećanja i jedinstva hrvatskog naroda. 15. kolovoz, Velika Gospa, je blagdan i neradni dan na koji se katolički vjernici prisjećaju uznesenja Blažene Djevice Marije na nebo. Velika Gospa jedan je od najvažnijih marijanskih blagdana u katoličkoj i hrvatskoj tradiciji. Na ovaj dan vjernici sudjeluju u misama, procesijama i drugim vjerskim obredima posvećenim Blaženoj Djevici Mariji. Osim toga, mnogi ljudi posjećuju marijanska svetišta i crkve posvećene Gospi diljem zemlje. Velika Gospa također ima kulturnu i tradicionalnu važnost, pa se u nekim mjestima održavaju pučke svečanosti, proštenja i druge manifestacije. Ovaj blagdan često označava kraj ljetnog odmora za mnoge ljude u Hrvatskoj. 1. studeni, Dan svih svetih, je katolički blagdan i neradni dan posvećen sjećanju na sve svete, poznate i nepoznate, koji su postigli svetost i uživaju u Božjem prisustvu. Na taj dan vjernici obično posjećuju grobove svojih preminulih članova obitelji, rođaka i prijatelja, donoseći cvijeće i paleći svijeće u znak poštovanja i sjećanja, te kao simbol vječnog života. Svi sveti je dan kada se često održavaju posebne mise i molitve na grobljima i u crkvama, a groblja su također često prepuna ljudi koji posjećuju grobove i uređuju ih. Važno je napomenuti da je dan nakon svih svetih 2. studenog radni dan, a poznat je kao dušni dan ili dan mrtvih. Na taj dan također je uobičajeno posjećivati grobove i prisjećati se preminulih. Svi sveti je nadasve duhovan blagdan koji nam pomaže da jedan dan zastanemo i prisjetimo se svih onih koji nisu više sa nama, promišljajući o prolaznosti, ali i vječnosti života. 18. studeni, Dan sjećanja na žrtve Domovinskog rata i Dan sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje. U sjećanje na dan kada je za vrijeme Domovinskog rata 1991. godine slomljena herojska obrana grada Vukovara, kada je u Škabrnji počinjen stravičan zločin nad stanovništvom, te kada su svoje junaštvo iskazali branitelji Saborskog, Slunja, Cetingrada i Rakovice. Bitka za Vukovar, tada pod vojnom opsadom Jugoslovenske narodne armije i srpskih paravojnih postrojbi,
započela je 25. kolovoza, a završila 18. studenoga 1991. Slomu obrane grada prethodili su tragični događaji s fatalnim posljedicama. U borbama u gradu i na širem području Vukovara poginulo je oko 1600 hrvatskih branitelja, a njih oko 600 ubijeno je nakon zarobljavanja u masovnim ratnim zločinima. Poginulo je i oko 1000 civila, a ranjeno je više od 2500 osoba. Uz to je u srpske koncentracijske logore odvedeno oko 7000 zarobljenih branitelja i civila, dok je iz grada prognano oko 22.000 njegovih stanovnika. Na popisu zatočenih i nestalih osoba iz Domovinskog rata još je nekoliko stotina osoba s vukovarskog područja. Na dan 18. studenoga prisjećamo se i pokolja 43 hrvatska civila u hrvatskom selu Škabrnja, koji su istog dana 1991. godine počinili pripadnici Jugoslavenske narodne armije, srpskih paravojnih snaga, takozvane SAO Krajine, te razne četničke dobrovoljačke skupine iz Srbije i Bosne i Hercegovine. Po okončanju napada Škabrnja je spaljena i u potpunosti uništena, a katolička crkva do temelja srušena. Nakon što je selo opustošeno, cijeli je kraj miniran. Oni civili koji su bili pošteđeni kasnije su predani hrvatskoj strani u mjestu Pristeg, a muškarci su zatočeni u srpskim logorima te kasnije razmijenjeni. Zločin u Škabrnji izveden je planski. Istodobno, kada su pripadnici Jugoslovenske narodne armije i srpski četnici divljali u okupiranom Vukovaru i u drugim područjima Hrvatske gdje su počinjeni zločini. Ovaj dan je praznik jedinstva hrvatskog naroda. Svake godine na tisuće ljudi odlazi u grad Vukovar i u Škabrnju pokloniti se i odati počast u koloni sjećanja. 25. prosinac, Božić. Hrvatska riječ Božić zapravo je umanjenica riječi Bog, a potom je preuzeta kao naziv blagdana te označava da se na taj dan rodio mali Bog, Isus. Kao i većina kršćanskog svijeta, i Hrvati se raduju ovom obiteljskom blagdanu, prepunom običaja i tradicija, koje su u Hrvatskoj često raznolike od jedne do druge regije. Božić je bogat oprostom, mirom, odlaskom na misu polnoćku, obiteljskim svečanim ručkom, druženjem i darivanjem. 26. prosinac. Sveti Stjepan blagdan je i neradni dan. Prilika da posjetimo sve one koje nismo imali prilike za dan Božića, prijatelje, rođake ili jednostavno osobe koje su nam drage. Na taj dan prisjećamo se Svetog Stjepana, prvog mučenika u kršćanstvu, pa je tako to imendan svima onima koji se zovu Stjepan, Stipe, Stipo ili Štef. Dragi ljudi, nadam se da ste se zabavili i naučili nešto novo slušajući moj podcast. Želim vam svako dobro, veseli i zdravi bili i do slušanja.